Vadza, bio je spomenuli, tu je kada danas sam pade, igrat ćemo, kaj vas, to na Witchcrafta. Uzeo sam kit sa strijelama zato jer čekaj sam je krenuo. A dobro, evo, inače stvarno fenomen, to je sad bilo dobar postupak. Zato jer sam sada dobio strijele ljudi, mislim imam luki strijele. Luki strijele i sada ovoga ću samo napraviti još srebrni mač. Samo što se uvjerim. Čekajte, što se uvjerim. Mamikom zavuka. Privremeno igramo na laptopu, zato komp će doći negdje u 5. mjesecu. Znači imamo nešto dosta nebrahno pjevačka sama, a ne. Bez veze opet. Nećemo bez veze sad. Samo uredimo bez odmjera napravit ćemo i sada. U prošloj epizodi se želim ispričati, nisam se ponovno pozdravio. Zaboravio sam, pobjedili smo. To je bila tek u 3. epizodi, to mislim najkraća epizoda do sad. To je bila, mislim bio to. To je bila prva pobjeda. Sada. Znači, uvijek sada samo tamo još jedan vrat. Da, imbecilje pa. Čekat ćemo. Imamo samo 2 struje, nećemo ga iskoristiti. Pa ću ga čekati. Samo napravit ćemo sve kao da nemam. Joj, što sam? Neko me rađa. Ko me sada gađa. Šta ako će? Budem istrija. Sad sam ih potpuno bez veze iskoristio. Mislim da uvijek ima mislim. Ovdje ima strijelu, vjerovatno. Znači sam što je pokoćio. Ništa ne posebno. Ostali smo sami i tamo neki klipan. Dobro, više nemamo hrane. Ovo će biti malo duža borba. Još uvijek. Pozadini radi televizija, nije da mi se ići u gost, žao mi je. Sada idemo da ne da ništa, sada volim sveću. Ću ide, a da mi to slomimo sve lijepo i da otiđemo preko na drugi otok, ostrov, šta je želite. Ja ćemo ovako, tako da svrstu. Znači, dosta njih mi je rekao Skywars, pa sam ne mogu da su vam dobro. Skywars je dobar, mi ćemo ga snimati, a ovdje ćemo snimati i Informatics. Što sam?
mogu spomenuti, to onda budeš preko. Kao što vidim, pa i ono s kim stavim. Nema stavim. O, što sam procija. Operacija. Pa idemo sada riskirati umrano. Korak po korak. Mislim da ću čak i nastaviti. Šta je tip zablokirao? Alo, Nemče, šta ti je? Alo, šta se usre? Neće, ja čovjek sterilizira. On će biti šta? Šta je njemu? Jao, nije mrtav. Neće više živjeti ljudi. Mislim da tiše van zigice i sada ne znaš, čekati prijeko lijepo. Samo je napravljeno. I vremena da mi bude živo. Mislim, to samo pravi. Ima i strele. Ima i strele bude. Rekao sam. Kao što sam rekao, ima strele. Ovo je preko. Sakrim se. Svađa, gotovo. Izgubili smo, nema veze. Dobro. Peti put, četvrti već da smo drugi. Nema veze. Vidimo se u drugi epizodi Skylarsa. Ćao, ćao.